Uključujemo naš studio u Zagrebu. Tamo je gospodin Josip Kregar, profesor na Pravnom sveučilištu, na Pravnom fakultetu sveučilišta u Zagrebu. Dobar vam dan. Odmah da razjasnimo na početku, je li zakon jasan? Mora li predsjednica Republike Hrvatske ili ima diskrecijsko pravo odlučiti o tome da generalima osuđenima za ratne zločine, pa čak ili za obični kriminal, oduzme odličja i činove? Zakon je sasvim jasan u svrsi koja se predviđa prilikom oduzimanja odlikovanja. On propisuje izvjesni postupak na koji se predsjednica može pozivati, čekajući da ta tijela koja ona kontrolira, koja ju savjetuju, koja daju takav predlog, obave svoj posao. Međutim, odluka je njena. Ako je njena odluka da neće oduzimati odlikovanja, mora biti svjesna i političke poruke koja to nosi. Kakvu političku poruku onda znači ta sada najava? To znači da ona nije poštivala i da ne vjeruje u pravednost odluke o suđenjima u Hagu. A radi se o ratnim zločinima. To nije jednostavna stvar, jer tu, nažalost, u ratu su počinjena mnoga kaznena djela, zločinstva, koja se ne daju opravdati. Ne radi se ovdje samo o onima koji su osuđeni. Radi se i o tome da postoje žrtve, da postoje svjedoci. I meni se čini najvažnije stvaranje jedne političke atmosfere koja Hrvatsku dovodi ponovo u položaj zapravo ucjenjivanja nekim sasvim ovakvom nepotrebnim detaljem. Njena odluka je po meni nepromišljena. Pa dobro, ali s druge strane nije bila jučer na komemoraciji. Jučer su je generali kao i premijera u ostalom kritizirali jer se nije pojavila. Je li to s njezine strane ili sa strane premijera pokušaj da se ublaži malo ta situacija kao nekakva ekvidistanca zapravo, ekvilibriranje u svemu tome? Zapravo radi se o nečemu što je malo pre rano za početak izborne kampanje. Kada se želi dobiti svaki glas i kada se ne biraju načini odstupanja od nečega što bi inače bilo načelo. U ovom slučaju građani, ne samo građani Hrvatske, očekuju od onih koji nas vode da pokažu svojim primjerom jasan stav, a ne zapravo dvosmisleno tumačenje. Jer mi sada moramo tumačiti, a zašto ona nije došla ili zašto je ministar izašao na stražnja vrata ne želeći se izložiti pitanjima i slično. Ono što bi sasvim jasno trebalo biti je da postoji međunarodna obveza. Hrvatska je dobrovoljno potpisala da se poštuju te odluke. Ne samo u njihovom formalnom značenju, nego i u tome da se prizna legitimnost tih postupaka. Ovdje je hrvatskoj javnosti potpuno ostalo nepoznato ili manje vidljivo da se radi o jednom žalbenom postupku, da su presude ranije donesene i da su one samo ovim potvrđene. Ali isto tako ostalo je prilično nejasno zašto bi se danas dužnosnici ili oni koji vode Hrvatsku trebali dvoumiti o tome šta napraviti. Ako je došlo do toga da se izruče ti ljudi, oni su osuđeni s uvjerenjem da je taj sud dobro obavio svoj posao. Kako su se u sličnim situacijama ponašali raniji predsjednici, Josipović i Mesić? Oni su bili nešto odlučni i zbog toga im se pripisuje da su izdali ideje domovinskog rata i nacionalnog interesa. Što više, ovdje se stvara jedna krajnje neprihvatljiva atmosfera. Da davanje dokumenata koji bi govorili o istini je zapravo jedno kažnjivo veleizdajničko djelo. A ovdje se hrvatski narod i opravdava time da je istina na našoj strani, da mi istinu tražimo, da se za nju zalažemo. Ne bi trebalo misliti da jedina istina koja postoji je naša istina. Ali naši dokumenti svakako trebaju biti dijelom povijesne ostavštine po kojoj će se procjenjivati šta je to htio. Suprotno ovome što se čuje, osobito u medijima u Hrvatskoj, u javnost sada su prodali dokumenti koji bacaju jednu prilično problematičnu sliku o uspješnosti i dobronamjernosti hrvatske politike u BiH.
Govorili ste o toj nejasnoj dvojakoj politici hrvatskog državnog vrha. Zanimljivo je da državni vrh čine zapravo osobe iz diplomacije. Kolinda Grabar-Kitarović, Andrej Plenković, pa čak i predsjednik sabora Gordan Jandroković. Što vam to govori zapravo? Da li sve ovo skupa, zašto se oni tako ponašaju? Nije da su im nejasni međunarodni ugovori i međunarodne obaveze? Ne, sigurno se ne radi o tome da su to ljudi koji nemaju znanja i koji nisu svjesni konsekvenci kojih imaju. Međutim, oni biraju manje zlo. Oni imaju veći strah od zapravo protivnika njihove politike koje se nalaze u Hrvatskoj, nego međunarodnog pritiska. Svjesni su da će međunarodni pritisak trajati neko vrijeme, a da nakon toga, oni tako očekuju, realistična politika će u prošlost spremiti sve ovakve slučaje. Međutim, nisam sasvim siguran da je to pametna politika i da ona zapravo nije potaknuta upravo onom scenom koju sada vidim, a to je posebnim interesima frakcija unutar HDZ-a i hrvatske politike. I samo za kraj kratko pitanje, mislite li da Andrej Plenković kao predsjednik HDZ-a kontrolira ovo što ste rekli, sve te frakcije u HDZ-u? Svakako ne, on se nalazi pod neprestanim pritiskom i što se bliže izbori, to će pritisak biti veći. A njegova otpornost na takve pritiske bit će manja. On vjerojatno sasvim krivo računa da na kraju krajeva će on odlučiti izborne liste. Ali to će biti učinjeno pod pritiskom i u tom slučaju i u takvom slučaju on zapravo više gubi nego dobiva. Gospodine Kregar, hvala vam puno na vašem vremenu za Al Jazeera. Hvala vama.